Dobro večer, dragi gledatelji. Ovdje smo na jednom trgu u Montevideu. Moguće da se radi o glavnom gradskom trgu u Montevideu, ali nisam zapravo siguran. Možda je, možda nije. Evo, moram priznati, ne znam. Ovo mi je prva večer u Montevideu. Vidimo ove zanimljive zgrade s početka 20. stoljeća i ovaj modernizam 60-ih, 70-ih. I ovo je čak vrlo zanimljiva ova modernistička zgrada iz 50-ih ili 60-ih zasigurno. Vrlo masivna i zanimljiva u ovom ambijentu. Nemam pojma tko je ovaj konjanik ovdje. Međutim, ovo je jedan od glavnih gradskih avenija 18. srpnja. Se zove avenija, pretpostavljam da je to datum kada je Urugvaj dobio nezavisnost, ostvario nezavisnost. Ovo je poznata zgrada u Urugvaju, ne znam kako se zove, ali je zapravo najpoznatija zgrada u Urugvaju u stilu Art Decoa. Pomalo je arapski, je nekakav arapski štih u vezi te zgrade. Sad ćemo vidjeti tu se tamo skuplja mladež, mladost Urugvaja, mladost Montevidea. Evo tu piše Urugvaj, rezidencija. To je vjerojatno predsjednik njihov, ili predsjednica, nemam pojma. Koje je sad na vlasti Urugvaju. Tu vidimo dakle mladost. Zanimljivo, imamo masa ljudi. Nekakav sportski događaj se priprema. Sportski događaj. Ne znam ovo, gradski trg ili nije, nemam pojma. Ali je tu nešto da se događa. Tamo vidimo zastavu Kanade. Ovo njihovo piće, mate, to je zapravo dvorani Indijanaca, to je u biti iz Paragvaja, jer danas zadnji govornici dvorani jezika žive u Paragvaju i koliko sam shvatio, od uvijek je bio njihov centar u Paragvaju. Znači ovo je taj mate i ovo je posuda za mate i tako se treba zapravo piti mate sa slamčićem. Evo ovaj čovjek upravo pije mate u desnom uglu kadra. Mi vrlo živimo na ovom trgu, dakle, naravno, ne znam jer ovo glavni gradski trg ili nije, nemam pojma, ali mogao bi biti. Vrlo impozantna ova Art Deco građevina, vrlo lijepa, vrlo grandiozna. Dosta nekako arapsko vuče ova Art Deco građevina. Arapska furka, ovdje vidimo malo Manhattan furka. I ovdje opet vidimo još jedan lijepi primjer Art Decoa, odnosno secesije. Dakle, Art Deco u Hrvatskoj je poznat kao